Zatvorena su birališta, prestaje izborna šutnja. Poštovani gledatelji, dobra vam večer, počinje Dnevnik. Točno u 19 sati zatvoreno je 6.500 biračkih mjesta u Republici Hrvatskoj. Pravo biranja lokalne vlasti u naredne 4 godine imalo je 3.660.000 birača. Biralo se danas u svojevrsnom prvom krugu za 425 općinskih i 127 gradskih vijeća, 20 županijskih skupština i Skupštinu grada Zagreba, za općinske načelnike, gradonačelnike i župane, te za 70 njihovih zamjenika iz redova nacionalnih manjina i desetak iz reda hrvatskog naroda u općinama gdje su Hrvati manjina. Zahtjevne lokalne izbore, za koje je tiskano gotovo 14 milijuna glasačkih listića, motrilo je više od 10.500 promatrača. Čelnici izvršne vlasti biraju se većinom glasova. Da bi bili izabrani još večeras, moraju dobiti više od 50% glasova birača. Ne uspije li to nikome od kandidata, za dva će se tjedna, 30. svibnja, održati drugi krug u koji ulazi dvoje kandidata s najvećim brojem glasova. I dok u ovim trenucima traje prebrojavanje glasova na svim biračkim mjestima, naše ekipe dan su provele na biralištima u gradovima Vinkovcima, Vukovaru, Otoku te u nekim jedinicama lokalne samouprave. Otvaranjem birališta jutros u 7 sati započeli su 8. lokalni izbori u Hrvatskoj. Svoje biračko pravo iskoristili su mnogobrojni građani Vukovarsko-srijemske županije s pravom glasa njih više od 145.000. Do 11 sati i 30 minuta na biralište je izišlo 16,6% birača. Obavili ste svoju građansku dužnost? Naravno, kao i uvijek. Što mislite o ljudima koji neće možda danas izaći na izbore? Pa mislim da oni u biti jako, jako puno utječu na ishod ovih izbora. Negativno, nažalost. Došli ste obaviti svoju građansku dužnost. Da. Glasao sam protiv. Pa ja mislim da bi svi trebali izaći na izbore, s obzirom da stalo neko nezadovoljstvo. Vlada sad imaju priliku da kažu za koga žele, ako žele neke promjene ili ako žele da isto ostane. U predizbornoj kampanji kandidati su imali vremena promovirati svoj izborni program te reći građanima što će učiniti u svojim sredinama na dobrobit lokalne zajednice. No danas je bio trenutak u kojem su birači dali podršku svome kandidatu za načelnika ili gradonačelnika i župana, te županijsku skupštinu i gradska i općinska vijeća, i to u razdoblju od 4 godine. Što se tiče županije, imate li tu kakvih prognoza? Mislim da je ove godine jako, jako teško prognozirati bilo što. Očekujete da će nakon ovog glasovanja biti bolja situacija za Vinkovce? Naravno. U županiji? Naravno. Moja prognoza da će na nivou županije biti neizvjesno, ali mislim da će ipak Hrvatska demokratska zajednica pobijediti. Očekujete li drugi krug ili da se sve riješi u prvom? Pa mislim da će ipak biti drugi krug. Birači najistočnije županije, između ostalog, danas su birali novog župana. Među prvima, jutros u 8 sati na biralište je izišao kandidat HDZ-a za župana Vukovarsko-srijemskog, Damir Dekanić. Najčešće obavim svoju građansku dužnost što ranije i ovog puta je to tako u svojim Andrijaševcima. Očekujem da će izaći što veći broj birača i da će svoje povjerenje dati onima koji to zaslužuju. Kako vidite županiju za 4 godine? Vidim je u puno bolju i napredniju nego što je sada. Pod mojim vodstvom, naravno. Kandidat za prvog čovjeka županije na biralištu u Andrijaševcima, a u Vukovaru pak na biračkom mjestu u tehničkoj školi Nikole Tesle, Franjo Orešković, također HDZ-ov kandidat za zamjenika župana, koji je obavio svoju građansku dužnost. Naravno, očekujem pobjedu, kao i uvijek. Što sam uvijek i govorio, da sam običan mali čovjek, da sam svjestan i odgovornosti, ali isto tako da imam i volju i određeno znanje i iskustvo. I SDP-ov kandidat za župana Davor Čavar jutros je izišao na biračko mjesto u Vinkovcima i u glasačke kutije ubacio svoje listiće. Po današnjeg dana očekujem da birači u što većem broju izađu na biračka mjesta i da sa svojim glasačkim listićima podrže promjene koje su zagovarali prethodno 4 godine. Vaši prvi korak ako postanete župan? Pa ako postanem župan, prije svega napravit ću reviziju dosadašnjeg poslovanja, da vidimo na čem smo, a onda krenuti ka daljem razvoju županije.
U Vinkovcima je birao još jedan kandidat za čelno mjesto u Županiji. Na biračkom mjestu u Dječjem vrtiću u takozvanom Radićevom bloku glasovao je i nezavisni kandidat Nikola Kajkić. Ja danas očekujem jako dobar rezultat. A građani će, odnosno naši sugrađani i birači će u konačnici tijekom današnjeg dana pokazati njihovu volju i želju. Da li žele da situacija u našoj Županiji ostane ovakva kakva je ili žele da to krene na puno bolje, na njima je. Uvijek je u interesu demokracije da na izbore izađe što veći broj građana kako bi se čuo što veći broj naših sugrađana, odnosno naših birača, i to uvijek najmjerodavnije. Među kandidatima za župane najistočnije županije bili su još nezavisni Josip Dabro i Tomislav Panenić. Osim za župane i županijska vijeća, birači su danas u svojevrsnom prvom krugu lokalnih izbora birali čelne ljude za mjesto gradonačelnika i načelnika te gradska i općinska vijeća. U Vinkovcima su tako birači, njih 29.197 s pravom glasa, mogli birati na 33 biračka mjesta, a do 11 sati i 30 minuta tu mogućnost je iskoristilo 4.500 birača. Očekujete kakve promjene? Ma ne, ovo što je sad, jako je dobro. Htjela bi da bude, koji do sad, da bude još bolje, možda samo to. Ja se nadam da će ostati isti gradonačelnik i da će raditi ovako kako je do sada radio, jer smo mi izuzetno zadovoljni s tim. Svoje smo obavili i sad nadamo se da će moja opcija pobijediti. Po meni je ovo dobro, naš gradonačelnik dosta dobro to sve obavlja, tako da, mislim, nek tako nastavi, bit će sve okej. Okay. Građansku dužnost u pratnji supruge obavio je i aktualni gradonačelnik i HDZ-ov kandidat za gradonačelnika Vinkovaca Ivan Bosančić. Nakon 4 godine vjerujem da svojim radom i zalaganjem i timom ljudi oko mene vjerujem da ćemo dobiti ponovno povjerenje, da ćemo danas već završiti ovu našu izbornu utakmicu u gradu Vinkovcima i očekujem jednu snažnu potporu kako bi mogli dalje nastaviti sa svim projektima za naš grad. A na drugom kraju grada u osnovnoj školi u Mirkovcima glasovao je i nezavisni kandidat za gradonačelnika Vinkovaca Goran Kajkić, koji očekuje prolazak u drugi krug u kojem tada, kako je i sam najavio, pobjeđuje. Očekujemo da ćemo ući u drugi krug, a samim tim u drugom krugu pobjeđujemo. Još jedan od četvorice kandidata za grad Vinkovce, nezavisni Tihomir Posavčić, također je izvršio svoju građansku dužnost u nadi da su birači prepoznali njegov izborni program. Mislim da Vinkovci, ukoliko se nastavi ovakva politika kakva je, neće zaustaviti iseljavanje mladih, a pogotovo što kažem, mi smo svi ovdje i želimo ostati, a smatram da ukoliko se nastavi ovakva politika da to neće biti dobro. Jer smatram da se moglo i mora puno bolje u ovom gradu. A da se može i mora bolje u ovome gradu, zasigurno je i mišljenja kandidat Domovinskog pokreta Davor Rajić, koji je biračima također bio ponuđen u izboru za gradonačelnika Vinkovaca. U Vukovaru je više od 23.100 građana s pravom glasa. Do 11 sati i 30 minuta na ukupno 32 biračka mjesta izborima se odazvalo njih 17.5%, odnosno nešto više od 4.000 birača. Ko će voditi njihov grad u iduće 4 godine, Vukovarci s pravom glasa su mogli izabrati između čak petorice kandidata. Ivana Penave iz nezavisne liste Ivan Penava, HNS-ovog Nenada Bučka, SDP-ovog Damira Madune, nezavisnog Željka Sabe te HDZ-ovog kandidata Nikole Mažara. Vjerujemo da će izlaznost biti dobra. U komunikaciji sa građanima u predizbornoj kampanji vidjeli smo da građani žele da iskoriste svoje biračko pravo, da žele da daju svoj glas, da upravo svojom odlukom odluče smjer u kojem će ići grad Vukovar. U kojem smjeru će ići ostali gradovi, primjerice Ilok i Županja. U Županji je na biračkim mjestima do 11.30 glasovalo više od 1800 birača, što je 17.8%, a u Iloku pak 860, što je 16.5%. A na biračko mjesto najmlađeg grada u Županiji svoju građansku dužnost je obavio jedan od najdugovječnijih gradonačelnika jednog grada. Josip Šarić, kandidat HDZ-a za gradonačelnika Otoka, u kutije je ubacio svoje glasačke listiće. Ispunio je građansku dužnost uz nadu u nastavak stolovanja u Otoku, a to bi značilo čak 8. mandat u nizu. Imamo takve rezultate da možemo svi zajedno biti ponosni. Ja to smatram uspjehom jedne šire zajednice svih ljudi koji su uključeni u sve ovo što mi radimo dugi niz godina.
Ja sam se kandidirao u 8. mandatu, što je rijetkost u Hrvatskoj, ali i potvrda da moji sugrađani, dakle ljudi u Otoku i u Komletincima, vjeruju u ono što ja radim i što rade moji suradnici. Do 11.30 u Otoku i Komletincima svoje biračko pravo iskoristilo je gotovo 20% birača, njih nešto manje od 1000. Od ukupnog broja birača u općinama pravo glasa ima 73.075 birača. Najviše ih je u općini Ivankovo, čak 6.353, a najmanje u općini Tompojevci 1.187. U pobjedu HDZ-ovih kandidata na županijskoj i lokalnoj razini u prvome krugu uvjeren je Mario Banožić, predsjednik županijske organizacije HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije. Sukladno i dosadašnjim istraživanjima koje je Hrvatska demokratska zajednica provodila i na razini grada Vinkovaca, ali isto tako na razini cijele Vukovarsko-srijemske županije, kroz tri kruga istraživanja potvrđeno je da će Hrvatska demokratska zajednica pobijediti u prvom krugu zajedno svojim kandidatima za župana Damira Dekanića, za gradonačelnika Ivana Bosančića, i to očekujem da se večeras i dogoditi onog trenutka kad se zatvore biračka mjesta i prebroje glasove, da će tako i biti. Drugi su ovo izbori u Hrvatskoj u vrijeme pandemije koronavirusa. Maske su na biračkim mjestima bile obavezne, a to je naložilo i Državno izborno povjerenstvo. Što se tiče birača, promatrača i drugih, u Vukovarsko-srijemskoj županiji svi su se pridržavali mjera. Poštivanje mjera s jedne, a s druge pak strane svi hrvatski državljani s pravom glasa na dan lokalnih izbora mogli su ući u Hrvatsku bez negativnog PCR testa, kao što to inače nije slučaj. Od ranoga jutra su bile gužve na graničnim prijelazima. Šta je, valjda oni znaju šta rade, nemam pojma. Sve je politika. Neslužbene izlazne ankete o rezultatima za gradove, županije i općine bit će provedene i objavljene odmah po zatvaranju birališta u 19 sati, a Državno izborno povjerenstvo prve će također neslužbene rezultate početi objavljivati i za 21 sat. Lokalni izbori drugi su koji se provode u epidemiji koronavirusa. Mjere zaštite slične su onima koje su se provodile na izborima za Hrvatski sabor u srpnju prošle godine. No novost je da su sada maske obvezne, a razmak povećan s metra i pol na 2 metra. Pridržavajući se mjera zaštite, o rezultatima Državnog izbornog povjerenstva govora je bilo u stožeru HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije u Vinkovcima, ali i u Šumarskom domu gdje se javnosti obratio kandidat za župana Vukovarsko-srijemskog Damir Dekanić. Evo što je rečeno o trenutnim rezultatima DIP-a za Vukovarsko-srijemsku županiju. Gradonačelniče, po svemu sudeći, u prvom krugu ste dobili ove izbore na 15% obrađenih biračkih mjesta, 58%. Evo, mi smo obradili gotovo sva mjesta kroz stranku i možemo govoriti čak možda i malo više, ali nema veze. Bitno je da smo bili prepoznati onome što smo radili u proteklom mandatu, da je naš program prepoznat za budući mandat, da smo dobili povjerenje naših sugrađana i da ćemo imati priliku raditi za naš grad. To je jedna velika odgovornost, to je jedna velika obveza, ali izazov, i mi volimo naš grad, evo i ja i Josip, i vjerujem da ćemo i u sljedećem mandatu opravdati svaki onaj glas koji su nam dali naši sugrađani. Hvala svim Vinkovčanima koji su izašli na birališta danas, hvala svima onima koji su sudjelovali, čestitke svim protukandidatima, svima onima koji će ući u gradsko vijeće, neka promisle o svemu onome što žele za naše Vinkovce, mi ćemo vrlo rado prihvatiti svaku dobru ideju koja je za naš grad. Hvala im još jednom na sudjelovanju, čestitke svima i idemo u Odbeć od sutra ponovno raditi za naše Vinkovce. Ovo je vaša osobna pobjeda kada uzmemo obzir rezultate izbora 2017. godine kada ste ušli u drugi krug i sa nekih 500 glasova razlike pobjedili. Sada je ovo ogromna razlika. Pa ovo je bila prilika da pokažem ono što znamo ove protekle 4 godine i drago mi je i mislim da je ovaj rezultat na temelju onoga što smo radili. I to je za mene jedna zadovoljština s obzirom da smo stvarno pregriš projekata napravili, da smo pokazali srce za naše Vinkovce, i to je nešto što sigurno će i u budućem mandatu biti u fokusu obojice. Za vas je kampanja završila, što od sutra?
sutra idemo ponovno raditi za Vinkovce. Nismo ni stali u stvari. Kada vidimo da neki projekti dalje su u tijeku, mi smo znali da imamo potporu naših sugrađana, mi smo svaki dan na ulici, svaki dan smo sa ljudima i uopće nismo sumnjali da imamo potporu. Iz tog razloga smo i tako i fokusirali se. Ovo je samo jedna nedjelja koja je bila, odradili smo je, idemo ponovno 4 godine za snažnije i bolje Vinkovce. Kako stvari stoje sa gradskim vijećem, imate li prilike saznati? Pa mislim da će biti jedna velika, debela većina. Još uvijek ne znamo točan broj vijećnika, ali vjerujemo da neće imati apsolutno nikakvih problema. Zahvaljujem se građanima što su nam ukazali povjerenje. Funkcija zamjenika gradonačelnika je velika čast, ali ujedno i odgovornost, te ću naravno dati svoj maksimalni doprinos ekonomskom i društvenom razvoju grada Vinkovaca na korist svih nas Vinkovčana kroz častan i odgovoran rad. Gospodine Dekanić, prema najnovijim podacima DIP-a koji su izašli u 21 sat i 15 minuta, obrađeno je gotovo 40% biračkih mjesta. Vi imate po tome 39,19% osvojenih glasova. Pa, rezultat koji sam očekivao nešto malo bolji, ali sam prezadovoljan ovim rezultatom jer je prvi sljedeći kandidat iza mene više od 20%, 60% još neobrađenih i ja očekujem do ponoći, čekam još bolje, značajno bolje rezultate. Očekujete da će do kraja večeri biti izgledno dolaziti da u prvom krugu dobivate? Pa ne očekujem, realno očekujem negdje još 7-8% da će se dignuti, ali sve je moguće. Mrtva utrka između Josipa Dabre i Nikole Kajkića, koga priželjkujete u drugom krugu? Ma ne razmišljam uopće tko će biti, tko god da bude. Pobjeda je moja, prevelika razlika između mene i prvog sljedećeg. Mislim da uopće nije bitno tko će biti drugi. Kampanja se po svemu sudeći nastavlja iduća 2 tjedna. Pa nastavlja se, spreman sam na to, ja sam dugoprugaš. Na čemu ćete stavljati naglasak? Stavljat ću naglasak na svoj životopis, na ono što sam do sada radio i što ću u budućnosti raditi. I dalje bez prljave kampanje. Kako ste kao predsjednik županijskog odbora zadovoljni rezultatima? Čekam još da se obradi većina biračkih mjesta. Prema ome što imamo kao neslužbene rezultate, očekujemo oko 48% za Damira Dekanića, ali isto tako pobjedu županijske skupštine. Ono što je prestoje vidjeti ko će doći u drugi krug. I ono što sam siguran da će Hrvatska demokratska zajednica, baš kao i u ovom prvom dijelu kampanje, nastaviti s jednim afirmativnim pristupom, razgovarati o projektima, o rješenjima za Vukovarsko-srijemsku županiju i siguran sam da će u drugom krugu Hrvatska demokratska zajednica osvojiti mjesto župana. Kada govorimo o ostalim gradovima, primjerice Županja, Vukovar, Ilok, ovdje za sada gubite? Ne, kada govorimo o gradovima ovako, u Županji je siguran drugi krug, u Iloku je siguran drugi krug, u Vukovaru je siguran drugi krug sa kandidatima Hrvatske demokratske zajednice. U Vinkovcima i u Otoku smo pobjedili u prvom krugu, tako da što se tiče gradova možemo reći da smo zadovoljni. Siguran sam da ćemo i u ovom dijelu općina, kada malo pogledam rezultate, vidite da uistinu riječ o malom broju glasova s obzirom na i broj kandidata i u konačnici na kampanju koja je vođena posljednjih 5-6 tjedana. I siguran sam da s tom jednom analizom, jednim pristupom vidjet ćemo točno gdje su nastale te jedne sitne greškice u koracima i nastaviti popraviti za budućnost. Kako ćete vi voditi kampanju iduće 2 tjedna? Upravo kako sam rekao, afirmativno, prije svega pozitivno prema građanima, jer ovo što smo imali 6-7 tjedana, to nije niti loša nekakva kampanja, negativno, ja prije rekao da je to jedna prljava kampanja, kampanja u kojima se iznosilo uistinu jako puno neistina ili čak bit ću bezobrazan i reći laži, ali s tim lažima nažalost pojedinci su mislili da su zaigrali nešto, međutim kad vi sutra dođete na vlast i kad pokušate voditi županiju, onda vidite da ne možete lagati. A u nastavku dnevnika uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Nakon 20 mjeseci rada na energetskoj obnovi zgrada javne namjene Hrvatski Sokol u Vinkovcima dobila je novi izgled. Realizacijom projekta energetske obnove potrošnja energije za grijanje na godišnjoj razini smanjena će biti za 73,8%, što će, kako je istaknuto na završnoj konferenciji projekta, doprinijeti ujedno godišnje smanjenje emisije CO2 za 73,39%. Ukupna vrijednost projekta nešto je veća od 2 milijuna i 700.000 kuna. Nikada nije bila temeljito obnovljena praktički od kako je izgrađena.
nešto iza Domovinskog rata je malo rađeno, ali to je bilo nedovoljno. Zato smo krenuli u jednu pravu obnovu. U Otoku je održana dodjela uvjerenja o osposobljavanju za djelatnice iz svojevrsnog programa za želi, točnijeg naziva Želim raditi, želim pomoći, faza 2. Riječ je o dodatnoj aktivnosti u okviru jednog od većih programa na razini Hrvatske, koji za cilj ima uključiti žene u nepovoljnom položaju na tržište rada, kao i poboljšati kvalitetu života i van institucionalne skrbi, uključenih starijih i potrebitih osoba. Uz grad Otok, koji je nositelj projekta, partneri su Hrvatski zavod za zapošljavanje, Centar za socijalnu skrb i Udruga Hrvatska žena Otok. Ukupna vrijednost ovog 100% sufinanciranog projekta iznosi gotovo 4.900.000 kuna, od čega 85% iznosa osigurano iz Europskog socijalnog fonda, a 15% iz državnog proračuna. Znamo koristiti PowerPoint, Excel i ostalo. Koliko znači samo sudjelovanje u ovom projektu? Pa ja mislim da će to nama pomoći u daljem zapošljavanju. Pri kraju su radovi na kompletnoj obnovi zgrade Doma zdravlja u Zvonarskoj ulici u Vinkovcima. Zahvaljujući provedbi projekta energetske obnove u vrijednosti većoj od 10 milijuna kuna, zgrada Doma zdravlja smanjila je potrošnju energenata. Uz radove na energetskoj obnovi dodatno se radilo i na kompletnom unutarnjem uređenju. Radovi od podruma do krovišta, kako se mogu čuti, stajali su 4.200.000 kuna. Samom ovom energetskom obnovom mi smo smanjili potrošnju energije za grijanje negdje oko 59%. Smanjena emisija stakleničkih plinova negdje na razini 58%. Isto tako smanjena je potrošnja električne energije negdje oko 37%. Mislim da ćemo vrlo brzo, naredna 2-3 tjedna završiti, napraviti kvalitetno otvorenje, onako reći javno se da je to otvoreno. Svečanom sjednicom u Palači Srijem u Vukovaru obilježen je Dan nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije. Prije pandemije pripadnici nacionalnih manjina s ovoga područja svoj dan obilježavali su predstavljanjem svojih običaja, kulture i tradicionalnih jela i slastica, a svake godine domaćin je bila druga nacionalna manjina. I dok protekle godine u jeku pandemije Dan manjina nije održan niti u kojem obliku, ove godine proslavljen je svečanom sjednicom koju su predstavnici Vijeća manjina iskoristili kako bi županu na odlasku Bože Galiću zahvalili za dugogodišnju suradnju. Sa radošću smo došli i žalošću što on više nije župan, jer je za našu Gunju i ovaj dio Vukovarsko-srijemske županije, rurna sredine koja je najmanje razvijena, dosta je dao za nju. Mogu reći, za sve godine, 16-godišnji župan, da smo koordinacija nacionalnih manjina dobro radila, prihvaćali smo jedne druge. I u nekim razmišljenjima se različite bilo uvijek sprašnje rješenje. Ministar obrane Mario Banožić opišao je vojarnu 204. brigade Hrvatske vojske u Vukovaru. Riječ je o vojarni koja je otvorena u jesen 2017. godine, u kojoj je prvi put smještena postrojba Oružanih snaga Republike Hrvatske. Vraćanje vojske u Vukovar i otvajanje vojarne je projekt kojega je bivši ministar obrane Damir Krstičević obećao gradskoj vlasti na sjednici vlade u Vukovaru održanoj 2016. godine, a obećano je realizirano godinu dana poslije. Danas je bila prilika obići ovdje radove u vojarni 204. brigade gdje imamo planu prebaciti cijelu jednu bojnu gardijske oklopne mehanizirane brigade i na taj način završiti u biti projekat koji je još započeo 2016. godine. Na glavnom gradskom trgu u Županji policijska uprava Vukovarsko-srijemska i članovi biciklističkih i motoklubova proveli su preventivno edukativnu akciju za građane nakon koje se zajednička karavana biciklista, mopedista i motorista predvođena policijskim službenicima na biciklima zaputila na put dug 47 km do Babine Grede, ali i Cerne kako bi zajednički ukazali na nužnost bavljenja sportom. Ova je akcija preventivna jer želimo i ovim druženjem skrenuti javnost svim ljudima, a posebice vozačima ovih prometala s dva
ili tri kotača, jer ovakvom akcijom ukazujemo na bitnost poštivanja prometnih pravila, propisa i ukupne kulture ponašanja u prometu. Toliko u ovome izdanju Dnevnika. Više o rezultatima lokalnih izbora pogledajte sutra u našim informativnim emisijama. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost. Doviđenja.